Biblija, jedna od najutjecajnijih knjiga u povijesti čovječanstva. Ona istražuje velika pitanja ljudskog postojanja. Nadahnula je mnoge ljude činiti nevjerovatne stvari. I zbunila mnoge druge. Vjerovatno imate jednu tamo na polici negdje. Dakle, što je Biblija zapravo? Biblija je mala knjižnica, čije knjige govore o povijesti drevnog izraelskog naroda. S jedne strane, oni su bili baš kao i svaka druga drevna civilizacija, ali među njima nalazimo mnogo pojedinaca koji su se zvali proroci i oni su povijest izraelskog naroda smatrali sve samo neobično. Smatrali su je središnjim dijelom onoga što Bog radi za cijelo čovječanstvo. Ti su proroci bili vrsni književnici. Stvarno? Da. Oni su vješto stvarali hebrejski jezik za pisanje veličanstvenih priča, vrlo istančane poezije. Vrsno su se služili metaforama i pripovijedanjem. Sve su to koristili kako bi odgovorili na najkompliciranija pitanja o smrti, životu i ljudskoj borbi. Dakle, puno različitih autora piše ovu knjigu. Da, i ti su tekstovi pisani u razdoblju od 1000 godina, počevši od porijekla Izraelaca u Egiptu, zatim osnivanja kraljevstva i prvog hrama. Ali na kraju su ih osvojili Babilonci koji su ih odveli u izgnanstvo. Zatim su se u ključnom trenutku njihove povijesti mnogi Izraelci vratili u svoju zemlju. Izgradili su drugi hram, obnovili su svoj identitet i tada židovsko sveto pismo počinje poprimati oblik koje imamo danas. Ok, židovska Biblija. Što u njoj nalazimo? Pa, na hebrejskom je njen naziv akronim, Tanak. Slovo T predstavlja Toru, ponekad se naziva zakon. To je temeljna priča o Izraelu u 5 knjiga. N predstavlja Neviim, hebrejsku riječ za proroke. I ovaj se dio sastoji od povijesnih knjiga koje opisuju povijest Izraela s gledišta proroka. Zatim dolaze pjesničke knjige samih proroka. K predstavlja Ketuvim, hebrejsku riječ za spise. To je raznolika zbirka pjesničkih knjiga, mudrosnih knjiga i pripovijesti. Židovski narod vjeruje da se kroz sva ova književna djela Bog obraća svom narodu. E sad, napisani su i drugi židovski spisi tijekom razdoblja drugog hrama. Da, vrlo raznolika skupina tekstova, koja je također bila vrlo cijenjena u židovskim zajednicama. I od davnina se vodila rasprava o tome treba li se neki od njih smatrati dijelom njihovog svetog pisma. Dakle, puno je tu različitih spisa tijekom dugog razdoblja. Zašto su ih sve tako zajedno sastavili u cjelinu? Pa, svi zajedno ovi tekstovi pripovijedaju veličanstvenu priču o tome kako Bog djeluje kroz te ljude da bi donio red i ljepotu u kaos našeg svijeta. I sve to upućuje na iščekivanje novoga vođe koji će doći i obnoviti sve stvorenje. I onda Tanak završava, ali taj vođa nikada ne dolazi. Dakle, to je vješto stvoreno djelo, ali mu nedostaje završetak. Točno tako. No, nekoliko stoljeća kasnije, na scenu stupa židovski prorok nazvan Isus iz Nazareta. Tvrdio je da nastavlja Tanak priču. Da, Isus je učinio gomilu cool stvari. Ubijen je, no njegovi su sljedbenici tvrdili da je ustao iz mrtvih. Da, rekli su da je Isus dugo očekivani vođa koji će obnoviti svijet. I tako, njegovi najraniji sljedbenici, nazvani apostoli, počinju pisati nova djela o Isusu. Nazivali su ih radosna vijest ili evanđelje. Pišu izvještaj koji se zove Djela apostolska o širenju Isusovog pokreta izvan Izraela. Zatim su slali pisma različitim kršćanskim zajednicama širom drevnog svijeta. I oni su te spise smatrali dijelom svetog pisma. Da, apostoli su sve to napisali kao ispunjenje one veličanstvene priče koju nalazimo u Tanaku. I nastavili su književnu izvrsnost židovske tradicije. Također su vjerovali da Bog govori svome narodu kroz te tekstove kao i kroz židovsko sveto pismo. To je dakle stari novi zavjet. Ali što su rani kršćani mislili o drugim spisima nastalima u doba drugog hrama? Pa, različite su skupine imale različite stavove o nekima od ovih knjiga, no znamo da su ih čitali i cijenili te tekstove jer ih prenose dalje zajedno sa židovskim svetim pismom. U redu, imamo Tanak, židovska sveta pisma, druga dijela iz vremena drugog hrama, zatim dijela koje apostoli pišu o Isusu. To je puno literature, pa što sadrži moja Biblija? Kršćanski je pokret preuzeo različite oblike tijekom 2000 godina, a od početka svi kršćani prepoznaju Tanak i Novi Zavjet kao sveto pismo. Kroz stoljeća se veći dio literature iz vremena drugog hrama počeo smatrati sastavnim dijelom biblijske tradicije. Katolička crkva ih je na kraju službeno priznala i neke knjige iz ove zbirke nazvala deuterokanonskim knjigama. Neke pravoslavne crkve koriste još više knjiga iz vremena drugog hrama, a zatim su se u 16. stoljeću tijekom reformacije protestantski kršćani željeli vratiti najstarijim spisima proroka i apostola, pa su prihvatili samo stari i novi zavjet. U redu, mislim da sam shvatio.
ali kako zbirka knjiga koju su preko 1000 godina pisali svi ti različiti autori priča jednu jedinstvenu priču? Da, to je pitanje kojim ćemo se pozabaviti u sljedećem videu.